Pitanje o odluci, natječaju briše svaki osmijeh s lica dubrovačkih taksista. Zaista sam više umorni godinu i kusur godinu i pol dana, mi se trudimo da se to napravi. U Dubrovniku će se vjerovatno javiti, imamo informaciju, oko 450 ljudi na natječaj, jer toliko otprilike ljudi položilo poznavanje grada. A mi ne znamo kako će se sprovesti uopće natječaj. Neka više bude tako, samo neka dođe da znamo više na čemu smo, da počnemo svi skupa raditi. A za daljnje ove nekakve promjene, odluka ili nešto, to ćemo morati pitati ove grofove na prvom pijanu, jer ipak smo mi Pučani u Prizemlju, pa ne znamo toliko. Stavku iz odluke o drugoj tarifi za građane prihvatili su svi centri, no je li ona ostavila posljedica? Ma je, kako nije, građani koriste taksi za razno razne potrebe koje nikad nisu koristili, vodimo djecu u vrtiće, u škole, na treninge i tako dalje, jednostavno povećao se dosta broj vožnji i s toga razloga, kaže, ne inzistiramo još uvijek na karticama, ali sve jedno pozivamo da građani dođu da podnesu zahtjev u kasarnu od 9 do 14 sati kako bi bili sigurni da će ostvariti. Naglašavam, ne treba za sada, do daljnjega, najranije do 1.3. ne treba kartica. Dobra je stvar što su te niže cijene uz predočenje te lojaliti kartice. Izvađeno je, čini mi se, nekih 200 kartica. Međutim, evo, meni još niko nije sjeo u auto sa tom karticom da mi je pokazao. Sve ova nariješ, sutra ćemo. U plavom taksiju ona uopće nije obavezna. U plavom taksiju svi imaju popust. Kogo sjedne u plavi taksi, taj se vozi drugom tarifom na području grada Dubrovnika. I tako će biti cijelu godinu. Svi građani, a ne samo građani, nego i svi posjetitelji, i bili oni strani ili domaći, imaju cijenu 12,6 u plavom taksiju. Dok plavi obećavaju, ako bude jaka konkurencija, ljeti i turistima ponuditi drugu tarifu, još uvijek ima slučajeva kada vozači ni ne pale taksimetar ili varaju na cijeni. Svak može poslati prijavu u udruženje obrtnika od taksi prijevoznika Dubrovnik, ovdje na Vukovarsku 16, ili mailom ili kako god telefonski prijaviti, najbolje neka pisani trag, pa ćemo mi to sve proslijediti dalje u proceduru. Međutim, kažem, zbog neizdavanja dozvola i neprovođenja natječaja, još uvijek se ne mogu sankcionirati oni vozači koji ne pripadaju niti jednom radio centru. Svi centri spremni su prihvatiti i istražiti žalbe, ali kao i građani, bili bi najsretniji kad ih uopće ne bi bilo.